Dobro večer, dragi gledatelji. Kaže se da za lijepe želje nikad nije kasno, pa ću iskoristiti ovu priliku da ispred ekipe neodgovornih misli svim katoličkim i pravoslavnim vjernicima zaželim sretan Uskrs. Vjerujem kako će se i čestitkama pridružiti naš stalni komentator u studiju, profesor Jaroslav Pecnik. Dobro večer. Dobro večer, ja bih također čestitao Uskrs svim kršćanima, jer upravo ste vi učinili jednu grešku koju čine stalno na televiziji kod nas. Čestitaju rimokatolicima i pravoslavnima, a postoje i kršćani koji nisu rimokatolici, nisu pravoslavni, već su protestanti, svih različitih fela i tako dalje. I oni isto slave Uskrs. I oni također slave Uskrs. Ja se onda ispričavam što sam nenamjerno diskriminirao jednu skupinu kršćana. Tjedan iza nas obilježila su događanja u Mađarskoj i Turskoj, dok se u susjedstvu prosvjeduje protiv premijera Viktora Orbana zbog srednjeeuropskog sveučilišta, o čemu ćemo znatno više govoriti idući put. Ovaj ćemo se put posvetiti Turskoj. Turci su naime svom vođi Recepu Tayyipu Erdoganu, predsjedniku, odlučili dati sultanske ovlasti. Polako, čini se, tonu u diktaturu, jer Erdogan je sada i predsjednik i premijer i doživotni vladar, valjda negdje do 2029. i nitko mu ne može ništa. Pa zapravo, na izgled je tako, jer na referendumu je pobjedio, istina, tjesno. Mnogi su očekivali da će biti pobjeda uvjerljivija, među njima i ja. Ali što zapravo pokazuje da je tursko društvo podijeljeno društvo. Koliko god se čini, naravno uvijek svaka diktatura, a kod Erdogana se radi o diktaturi, bez obzira što je Turska još uvijek demokratski ustrojena, ali sa jednim, kako je rekao, ukusom, mirisom demokracije malo na jedan istočni ili istočnički način, što u ovom smislu znači nešto loše. Ali u svakom slučaju, Erdogan mora pobijediti prvo na izborima 2019. da bi ostvario petogodišnji mandat, pa onda ponovo 2024. Ali kad imate vlast, kakvu on ima, očigledno i u situaciji kada pravite referendum, onda se oslonite na one snage koje se ne mogu kontrolirati. A ovdje se nisu mogli kontrolirati birači, Turci koji žive u Austriji, Njemačkoj, Belgiji, Francuskoj. U zapadnim demokracijama, koji su mahom glasovali za Erdogana. Na koncu konaca vidjeli smo s kakvim je oduševljenjem, ili barem tako nam su nam predstavljene ove TV snimke, dočekana pobjeda u Sarajevu. Što moram priznati, može malo i zabrinuti i nas, jer nam se radi o susjednoj državi, što ne znači da su te snage tamo dominantne, ali činjenica da postoje i to je jasna poruka zapravo što jedan dio Bošnjaka, muslimana, zapravo želi u Bosni i Hercegovini. Ali vratimo se mi na našega sultana novoga, ako možemo tako reći, jer doista radi se naravno o derogiranju kemalizma, odnosno onih ideja koje je Atatürk zacrtao. Turska je uvijek sekularna država i ona će vjerojatno i ostati sekularna država, ili možda se varam, ali primje se toga klerikalno kad će biti sve više i više prisutne i sve više jačaju. Na koncu Erdogan to i ne krije. Čak nagovještava novi referendum o ukidanju smrtne kazne. O vraćanju smrtne kazne. To sam htio reći. Znači, e, sam moram ja vas ispraviti. Zato smo tu da se među sobom ispravljamo. Erdogan je zapravo taj koji je ukinuo smrtnu kaznu u jednom svom prethodnom mandatu, a paradoks da će se htjeli približiti malo Europskoj uniji. Približiti Europskoj uniji. A međutim, sada upravo on koji je ukinuo, sada ponovo će raspisati referendum o uvođenju smrtne kazne, što ima, čini se, veliku potporu u turskom stanovništvu. I to je zapravo jasna poruka da se više ne razmišlja o Europskoj uniji i da se zapravo sada na ZZN dugo vrijeme stavlja na neki način zabrana pregovora, ozbiljnih pregovora o ulasku Turske u Europsku uniju. Tu je svakom slučaju velika krivica Europske unije, koja je godinama na ledu držala Tursku i Erdogan je naprosto to poslužio kao dobar materijal da pred svojim glasačima, pred svojim publikom pokaže koliko on jak, ništa ne gubi, može samo dobiti, jer tako i tako Turska Europsku uniju još dugo, dugo neće, pa da je ne znam kakva demokracija razvijena. Ono što je u Turskoj, naravno, ono što je za Erdogana karakteristično,
što je ovim referendumom dobio, a to je da zapravo se uvodi taj neki predsjednički tip vlasti, kažu kao američki ili francuski, ali on je zapravo, kažem, ponovo s tim štihom istočnjaštva zapravo podsjeća na novi sultanat, na nove sultanske ovlasti, nema više premijera, odnosno više neće biti premijera. Erdogan imenuje ministre, ali ih razrešuje. Ministri odgovaraju njemu, ne parlamentu. Međlis ili parlament će se istina povećati, doista mi nije jasno zašto, sa 550 na 600 mjesta, kada gubi svoju ulogu i svoju funkciju, on zapravo sada postoje neka vrsta savjetodavnog tijela ili jednog instrumenta koji diže ruku kako se Erdoganu hoće, jer zapravo predsjednik države više ne mora biti nestranačka osoba, predsjednik države može biti i na čelu stranke, Erdogan će biti na čelu stranke pravde razvoja i stranka pravde i razvoja, i on će zapravo i kao predsjednik stranke i kao predsjednik države i zapravo kao sultan koji vlada cijelom državom imati apsolutnu vlast u svojim rukama, i on će znati na pravi način iskoristiti. Osim toga, on ima ovlasti da imenuje 4 suca Ustavnog suda. Kadija. kadija te tuži, kadija te sudi. Jel? Tako da doista on polako si priprema teren za dugotrajnu vlast. Tko je bio protiv Erdogana, se može postaviti pitanje. Tko je tih 49%? Jer to je veliki broj ljudi. Sva tri najveća grada. I to pokazuje također jednu sliku. Da je Turska ruralna za Erdogana, urbana je više za republikance, urbana je za lijeve stranke, recimo jedna od najjačih stranaka koja sigurno ima, koja imala veliku ulogu, ima veliku ulogu u turskom političkom životu, to je Nacionalna demokratska stranka Kurda, je također protiv. Oni bi mogli nastradati sad. Oni bi, određeni broj aktivista njihove stranke nalazi se u zatvoru. Pazite, medijski prostor se zatvara, on je već bio zatvoren, ali se dodatno zatvara. Preko 150 novinara je u zatvoru. Nemojmo zaboraviti da su ovi izbori održani pod takozvanom izvanrednom stanju. Ja? Znači u stanju kada je zapravo nakon puča uvedena jedna prinudna uprava na državom. Tu su veliku ulogu u ovom referendumu su odigrali i guverneri koji su naravno išli u prilog i radili u prilog Erdogana, pa su zabranjivali javne skupove, sve s obrazloženjem kao da je izvanredno stanje, a zapravo da se onemogući oporbi da predstavi svoje ideje, odnosno svoje ne referendum. Ja? Tako da je sve učinjeno, a opet rezultat nije onaj koji je Erdogan očekivao, iako je naravno pobjedio. Bi li se ta priča mogla dodatno zakomplicirati u idućim danima, jer upozorava se na brojne nepravilnosti prilikom glasovanja, ipak razlika je, sami sad govorimo cijelo vrijeme, naime radi se o 51,5 naprema 48,5, doista je minimalna ta razlika. Pa naravno, a spominjaju se milijuni i milijuni glasova koji su upitni. Da je bilo manipulacija, naravno, ja to nemam nikakvih dokaza, ali neovisna komisija predsjednika Erdogana će utvrditi da nije bilo, da je to sve bilo kako Bog zapovjeda. Ali činjenica je da se sigurno manipuliralo glasovima. To je onaj rezervoar glasova u koji vi ne možete ući, kažem, to je dijaspora turska, ako možemo tako reći. To je tursko selo koje je zapravo pod kontrolom lokalnih moćnika, koji imaju opet svoje interese. Tako da je za očekivati da će biti nezadovoljstva, iskazivanja nezadovoljstva, da će ono postojati sve masovnije i masovnije. Pitanje je kakav će položaj i stav zauzeti vojska koja je uvijek u Turskoj imala jednu specifičnu ulogu. Ona je sada malo potisnuta u stranu nakon ovoga što je pokušala kao vojni puč, da li je pokušala ili nije. Nemojmo zaboraviti da postoji jaka oporba. Fethullah Gulen je jedan od šefova ove oporbe koji je okrivljavan za neuspjeli puč. On se nalazi u Americi još uvijek, ima veliki broj pristaša u Turskoj, ali širom dijaspore. Nemojmo zaboraviti na Kurde koji imaju svoje ambicije, jer i Kurdi su unutar Turske podijeljeni. Jedni su za samostalnu kursku državu, jedni su za veću autonomiju Kurda unutar Turske države. Ali su mahom lijevo opredijeljeni. Tako da ja predviđam jednu dugu, nestabilnu vladavinu Erdogana, a u datom momentu zavisi se opet od prilika na Bliskom istoku kako će se tamo situacija razvijati, prije svega po pitanju kurdske države. To se može i odraziti i na nestabilnost unutar same Turske, pa zapravo koliko god se sad čini da je Erdoganova vlast neupitna i dugovječna, ne bih se kladio na duge staze na to. Rusi su tu.
Rusi su već... Rusi su poznati po tome koliko su vjeran partner. Danas jesu, sutra nisu. Dobro. Prelazimo na domaću političku scenu. Namjerno smo ove Turke maksimalno skratili zato što sad kreće pravi posao. Nema više nikakvih dvojbi. Prvi krug lokalnih izbora održat će se u nedjelju 21. svibnja. Startne pozicije su prema istraživanju agencije Promocija Plus s kraja ožujka sljedeće. Naravno, pričamo o gradu Osijeku, to nam je glavna tema. Aktualni gradonačelnik Ivan Vrkić 34% glasova u prvom krugu, HDZ-ova Ivana Šojat 14,5%, Mostov Ivan Šimić i HDSSB-ov Dragan Vulin su na oko 11%, Danijela Lovoković Snaga Slavonije Baranje i Anto Đapić iz Desno su na oko 7%. U slučaju da u drugi krug uđu aktualni gradonačelnik Ivan Vrkić i Ivana Šojat, Vrkić prema ovoj anketi ima gotovo nedostižnu prednost od oko 20%, nekih 43% naprema 24%. Pa krenimo nekako od glavnog favorita, aktualnog gradonačelnika Ivana Vrkića. Gospodin Vrkić je odradio mandat bez spektakularnih rezultata. Kad kažemo bez spektakularnih rezultata, teško je bilo očekivati da se u stanju ekonomske recesije, krize, koja se tek sada počela polako gubiti, jel? I da nagovještavaju se neki bolji dani, bilo je da teško očekivati da se nešto može više i veće napraviti sa proračunom koji imate. Posebice što, s toga što je proračun, zapravo 80% proračuna je zadano, zna se. Što grad dobije, mora dati na određena svoja davanja, a tek mali postotak ostaje zapravo za neke investicije. A to su ti famozni izvorni prihodi koji su uvijek... Da. Tako da je tu, na koncu konaca, za njegova mandata, gospodina Vrkića, je dodatno srezana ove sredstva za lokalnu upravu i samoupravu. Ja? Tako da ono što je zapravo gospodin Vrkić uspio napraviti, a to je određena sigurnost i stabilnost. Jasno, kad imate sigurnost i stabilnost u blagostanju, onda je to jedna stvar. Kad imate sigurnost i stabilnost u relativno oskudnim prilikama, onda očekujete više. U toliko sam rekao da nije bilo spektakularnih rezultata, što ne znači da nije bilo rezultata. Ali činjenica je da se također gospodin Vrkić znao ponekad zaletiti, posebice u predizbornoj kampanji, pa je obećavao da će, recimo, ne znam, biti besplatni udžbenici, pa besplatni vrtići. Naravno, treba lučiti predizbornu retoriku od realnosti, ali nekako mislim da razuman političar, odgovoran političar mora znati da ništa nema i ništa nije besplatno. Tako se u ovom slučaju pokazalo, ali gospodin Vrkić je znao i priznati da zaletio sam se, mislio sam da se to može, kad sam vidio situaciju kakva je, to se ne može napraviti. Znači, u svakom slučaju, on se ponovo kandidira za gradonačelnika, podržavaju ga SDP, HNS, umirovljenici, vjerojatno će ga još netko podržati i očigledno građanima je u ovoj situaciji bilo bitno da imaju sigurnost, da imaju povjerenje u čovjeka koji ih neće iznenaditi ni pozitivno, ali ih neće iznenaditi ni negativno. Koji će znači na neki način voditi računa domaćinski, ako se može tako reći, o budžetu, o gradskoj blagajni i koji pokušava, a u tome uspjeva, nekako pomiriti jer trebalo ovo gradsko vijeće koje je aktualno i koje sada zapravo danas praktički prestaje sa radom, trebalo je nekako njime upravljati jer ste imali blagu većinu, malu većinu koja je išla u prilog gradonačelniku, a i ta većina zapravo bila dosta nestabilna, pa je sve to trebalo primirivati, pomirivati i gospodin Vrkić je to uspijevao. Da li će biti neka drugčija nova situacija nakon ovih izbora? Ja vjerujem da on ima najveće šanse za pobjedu, jer na koncu to pokazuju i istraživanja. Pitanje je samo kako će izgledati sastav gradskog vijeća, jer će sastav gradskog vijeća, ali o tome potom. To će biti puno zanimljivije. Ivana Šojat, zanimljiva osoba koja vuče porijeklo iz Pavelićeve Loze i od Miloševića iz Crne Gore, iz Teslinog Smiljana, književnica koja govori strane jezike, živjela u Belgiji i bavila se slikarstvom, početkom 90-ih nosila odoru HOS-a, kao da se radi o više osoba u tijelu jedne osobe. Pa dobro, gospođa Šojat je bila dosta poznata kao književnica. Ostvarila je tu sigurno zavidne uspjehe, pokupila je određene nagrade, ali bi ovdje sad da govorimo o njoj kao kandidatu HDZ-a. Meni se čini da je ona zapravo nekako u zadnji čas izvučena kao neki džoker,
jer svi oni kandidati koji su HDZ-u bili interesantni iz ovih ili onih razloga nisu pristajali ili nisu nekome u HDZ-u bili po volji, pa je onda ona neka vrsta kompromisnog rješenja. I utoliko na brzu ruku je sklepana ideja da gospođa Šojat bude kandidat za gradonačelnicu i nekako je taj proizvod HDZ-a, barem meni, bez okusa, mirisa i boje. To znači sve ima što bi trebalo, čak je i žensko, ako možemo reći po kvoti, jer nedostaje uvijek u politici manjak žena, obrazovana osoba, sami ste rekli, s određenim kvalitetama, ali bez ikakvog političkog iskustva, što ne mora biti mana, može biti čak i pozitivno, ali ova naša situacija u kojoj jesmo, bojim se da ne bi bilo zgorega da ima nešto malo i političkog iskustva, posebice što je kandidat jedne stranke koja je najveća stranka koja je unutar koje stranke postoji cijeli niz struja, jedni su za gospođu Šojat, drugi su protiv gospođu Šojat, tako i za župana, tako i na razini države, jedni su za Plenkovića, drugi nisu, tako da će vrlo teško ona moći kontrolirati situaciju, odnosno ona će više biti eksponent određenih struja i krugova u HDZ-u, nego li što će svojom karizmom, svojim stranačkim uplivom, jer ga nema, jer nije ni bila, ili je bila član stranke, ali potpuno ono, no name, što bi se reklo, jel? Naprosto... Da nije se znalo. Nije se znalo da li je nije. Čini mi se da bi za ovu poziciju daleko važnije bilo da je HDZ kandidirao, sad je tako kako je, jel? Ali da je kandidirao nekoga tko ima i upliv u stranci, tko ima ugled u stranci, bez obzira koje struji pripada, ali koji može se onda braniti i u stranci. Ovako će gospođa Šojat biti izložena zapravo svim silnim vjetrovima i neverama stranačkih sukoba, razbirica, a to će se pokazati i tijekom izbora, nije baš najpovoljnija pozicija. Tako da se lako može desiti da gospođa Šojat čak i ne uđe u drugi krug, po meni, naravno, po mojoj prognozi, iako sada istraživanja govore to što govore, ali činjenica je, s druge strane, da HDZ ima vojsku glasačku, mašineriju, na koncu konaca upregli su sve moguće snage da ostvare što bolji uspjeh i na razini županije i na razini grada. Nemojmo zaboraviti, nedavno je to bio premijer Plenković sa svojih 6 ministara, gdje su osnovali savjet za Slavoniju i Baranju, gdje je predstavljen program Slavonija, plan Slavonija, težak 2,5 milijarde eura. Naravno, prije svega to se odnosi na cijelu Slavoniju i Baranju, ali i na grad Osijek, gdje je poruka jasna, ukoliko birate građanima, birate naše kandidata, fondovi, evropski investicijski struktur, gdje su vam otvoreni, jer mi smo na vlasti, mi to možemo napraviti i tako dalje. Međutim... Dobro, gradonačelnik isto nije imao relativno dobar odnos sa nacionalnom vlašću. Pa, ja mislim da je to vrlo bitno da morate imati dobar odnos. Da postoji dijalog, mislim da, ipak tamo su novci. Postoji neki prostor gdje onda možete pregovarati o nekim dodatnim novcima. Ako nemate prostora za dodatne novce, vrlo teško ćete uspjevati, ali gospodin Vrkić, kažem, ponavljam, pokazao je u prošlom mandatu da je to umješan i da tu zna dobro plivati. No, u svakom slučaju, gospođa Šojat je kandidat koji bi mogla eventualno iznenaditi, ali, kažem, više iznenaditi po neuspjehu nego li po uspjehu. Da, ona je trenutno po toj anketi Promocija Plusa na 14,5%, za vratom je Pušu s 11%, Miroslav Šimić, Mostov Miroslav Šimić, sada već dobro poznato lice na osječkoj političkoj sceni, saborski zastupnik, čovjek koji je zapravo jedan od osnivača onog GOGE, građanske opcije grada Osijeka, ali u međuvremenu se s njima rastao. Dobro, gospodin Šimić, on je, koliko znam, ovako dosta sklon mijenjati političke opcije i stranke, uz uvjet da se provode reforme. Tamo gdje se provode reforme, tamo je mjesto gospodina Šimića. Naravno, reforme nismo vidjeli ništa, ali smo vidjeli samo prelaske stranke u stranku. Gospodin Šimić ima tu prednost što je član stranke koja participira u vlasti, što je visoko pozicionirano u toj stranci, u Mostu, iako je Dugoslovje kao nezavisni kandidat. Međutim, on mi, moram priznati, liči na jednog političkog kameleona koji to sjajno mijenja boje, mijenja pozicije, a zapravo to ne primećujete. Sve se to nekako dešava u kontinuitetu i to je zapravo normalno. Znači, nema tu nekih lomova. Sad smo danas u HDZ-u, sutra smo u GOGI, preko sutra smo u Mostu, onda smo, ne znamo, negdje dalje.
Tako da je to jedna začudna sposobnost politička koju gospodin Šimić posjeduje. Kod drugih to ide sa daleko više lomova negoli kod njega. Da li to treba nagraditi ili ne, da li je to umijeće ili ne, to će prosuditi na koncu sami birači. U svakom slučaju, gospodin Šimić svakako ne bi bio moj kandidat za gradonačelnika, iako ne možemo sporiti određene kvalitete koje ove ima, jer na koncu da nema, ne bi uspjevao tako, kako da kažem, lako prelaziti s pozicije na poziciju. Otprilike na istom postotku, znači 11% je i Dragan Vulin, prvi čovjek HDSSB-a, do nedavno bi u gradu Osijeku tih 11% i HDSSB u istoj rečenici bilo, zvučalo pomalo nevjerojatno. E sad, gospodin Vulin, on ima tu jedan problem, a to je što svi, pa tako uključujući mene, ili gotovo svi, kada govore o njemu, zapravo govore o njemu kao poslušniku gospodina Glavaša. I on to doista je bio. On pokušava iz te sjene izaći i stalno tvrdi, stalno se protivi tome, za razliku od gospodina Šatvara, koji je kandidat za župana, o to ćemo pričati kasnije, koji ne krije da je Glavaš čovjek i da je zapravo Glavaš njemu neka vrsta političkog mentora i svoj svijaš, što bi rekli pravoslavni u politici. Ali gospodin Vulin želi od te sjene pobjeći, želi stalno naglasiti koliko je on autonoman, ali do sada tu svoju autonomnost ni po čemu nije pokazao. Sve ideje koje nudi, to su zapravo reciklirane Glavaševe ideje, odnosno stare HDSSB-ovske ideje, koje je jednako u toj mjeri ja vidim i u programu Šišljagića i u gospodina Šišljagića i gospođa Lovoković i gospodina Šatvara, svi manje više vrlo slično govore. Ali nije ni čudo, oni su svi izašli iz jednog šinjela koji se zove Glavaš. I šta drugo očekivati? Tako da mislim da gospodin Vulin ima tu taj problem što je zapravo ostao u stranci gdje je. Naravno, gospodin Glavaš je sada u političkoj mirovini, tako kažu, nije, nego je član sabora, nije, nego dolaze mu ove suđenje, ponovno suđenje, pa se čovjek priprema za suđenje i taj se neće maniti politike dok mu ne završi suđenje, a to će potrajati. Prema tome, gospodin Vulin će imati daleko veći problem sa Glavašem i u stranci, što se na koncu i pokazalo raspadom HDSSB-a, nego li što će imati prema van. Šteta za jednog mladog čovjeka, obrazovanog i pametnog, što je pristao na takvu jednu poziciju i ulogu iz koje se zapravo više ne može izvući, ali to je njegov izbor. Da, jedan od razloga upadanja snage HDSSB-a je činjenica da je stranka izgubila gotovo više od pola svoga članstva, upravo je Danijela Lovoković ispred snage Slavonije i Baranje na oko 7%. E sad, gospođa Lovoković je bila već povjerenica vlade, ne. Pa je vodila grad, mislim 2005. godine ili tako nešto, 7. koje li. Onda je bila dogradonačelnica i to je osoba koja je uvijek jako puno obećavala, a rezultata skoro u pravilu nije bila. Tako da je zapravo njen problem taj što je ona znala reći dok je bila u HDSSB-u da ako se pokaže da je, ne znam, gospodin Glavaš kriv, ona će izaći iz HDSSB-a, pa nije nikada. Sve što je govorila zapravo je na neki način i porekla ili zaboravila da je govorila. Na koncu konaca ipak se ohrabrila, pa je to javno znanila da je stekla konačno hrabrosti i rekla ne, meni je dosta. Ali nakon tih silnih gadarija koje je HDSSB radio, a svi su u tim gadarijama sudjelovali, su bili dio te stranke koju je vodio sultanski, što bi se reklo, gospodin Glavaš, da se malo spomenemo Erdogana, ona je na koncu bila, kako se kaže, vođa pobune. Ali ta pobuna je došla kasno. Do te pobune je trebalo doći daleko prije. Mnogi su ih upozoravali, ne samo gospođo Lovaković, nego mnoge u HDSSB-u. Moći ćete biti normalna stranka onda kada se lišite Glavaša. Jer Glavaš je zloduh i vaše stranke i hrvatske politike. Međutim, naravno, svi mi koji smo to govorili, bili smo opsjednuti Glavašem, bili smo, ne znam, glavom zločesti ljudi koji ne misle dobro Hrvatskoj i tako dalje, ali se radilo o jednoj elementarnoj činjenici da se politika na način kako je zamislio gospodin Glavaš sa svim onim eskapadama političkim koje radi, sjetimo se tih crno uniformiranih njegovih sokolara ili kako se zovu garde te njegove do silnih očijukanja sa ustašlucima, nacifašizmom, sa svim ludostima, to naprosto u jednoj modernoj civiliziranoj državi ne može proći. Naravno, to uvijek ima jedan dio publike koji slijedi, ali taj dio publike srećom je uvijek marginalan. U tom smislu gospođa Lovoković ima taj problem što dolazi iz tog miljeja i ona sad treba se pokazati, dokazati da je drugčija i bolja nego li što stvarno je. Kakva bi to bila utrka? I još samo još jednu stvar bih rekao. Interesantan je njen izbor do gradonačelnika. To su također dva bivša HDSSB-ovca.
također vijećnici u sadašnjem sastavu gradskog vijeća, gospodin Sikora i gospodin Opačak. I oni mene malo podsjećaju, budući da je gospodin Opačak po struci filozof, kolega moj, ja bih se usudio napraviti jednu prispodobu. Cijela ta ekipa mene malo podsjeća na one, onaj pasus iz Platonove države gdje se govori o ljudima koji su zatočeni u pećini, ne vide van, vide samo ocija i vide samo sjene su njihova realnost. Dok su bili u Glavaševoj stranci, te sjene Glavaševe koje ih je natkrila, bila je njihova realnost i onda su se ohrabrili, izašli iz pećine van i začudili se da postoji svijet izvan Glavaševa šinjela. I sada oni zapravo trebaju shvatiti taj svijet i ponašati se u tom svijetu, a to će teško ići. Kako bi to bila politička utakmica bez starog osječkog vuka, predsjednika gradskog vijeća, gospodina Ante Đapića, koji je, kao i Danijela Lovoković, po ovim istraživanjima na oko 7% glasa? Gospodin Đapić ima jedno biračko tijelo iza sebe, to je pokazao. Često su ga proglašavali gotovim, mrtvim, ali evo, on je uvijek uspjevao uskrsnuti, što bi se reklo. I to je jedan, doista se mora priznati, politički fenomen utoliko što nema stava kojeg nije iznevjerio. Nema pozicije koju nije napustio i prešao na neku drugu poziciju. Cijeli niz afera ga je pratila. Od onoga sa prepisivanjima, koja zapravo nije afera, nego stvarni događaj, do cijelog niza afera koje su možda izmišljene, nisu izmišljene. Ja u to ne mogu ulaziti, ali su uvijek bile vezane uz određene financijske malverzacije, određene poduzetničke političke korake kojima je bio vrlo, vrlo sklon. Ali pokazuje da u cijeloj toj priči on zna plivati i na koncu konaca, zahvaljujući upravo njemu, HSP je godinama slovio kao ipak parlamentarna stranka. Kad je on otišao, zapravo počelo je urušavanje, zapravo još za vrijeme njegova mandata, ali već sa sukobima počelo je urušavanje HSP-a. Tako da, kao gradonačelnik, mnogi se spominju njegovog gradonačelnikovanja i kažu da je bio uspješan gradonačelnik, ali to je bilo i vrijeme kada je relativno Hrvatska ekonomski dobro stajala, pa je bilo i daleko više novaca nego li što sada ima. Ali u svakom slučaju, znači, to je čovjek koji zna preživjeti, koji se zna postaviti na noge, kao mačka sa 9 života, koje nije ni strano da kad čuje za dom spremni, rukica mu odmah krene gore, jer ne krije to svoje koketiranje sa ostašnicima. Naravno, on ga to zapakira na drugi način, ali istodobno on je spreman otići u Izrael, pokloniti se žrtvama holokausta. E pa sad, ne, jedno je s drugim inkompatibilno, ne ide. Ali kod gospodina Đapića to očigledno ide, ili barem kod jednog dijela publike koja glasuje za njega. Osječko-baranjska županija, imamo nekoliko kandidata. Dosadašnji župan Vladimir Šišagić, opet možda ima nekako najviše izgleda. Pa ja ne bih rekao da ima najviše izgleda on, ali on je doista, da je HDSSB ostao jedinstven cjelovit, jer jedno je pozicija HDSSB-a u gradu, u Osijeku, a druga je pozicija HDSSB-a na razini Osječko-baranjske županije. To su dvije priče i tu mislim da ne bi bilo spora. Posebice što gospodin Šišljagić, kako da kažem, nije izgleda kao tipičan HDSSB-ovac, ili na koncu i nije tipičan HDSSB-ovac, iako znate, često forma zna dobro prikriti sadržaj. Jer ako vi sadržajno podržavate ono što je zagovarao Glavaša, jeste to, branili ga na sve moguće načine i danas ga branite, jer svim time zapravo branite sebe, jer ne možete napadati Glavaša, a da ne napadate sebe. To je jedna vrlo teška i nezahvalna pozicija. Kad si zapravo ti govorio istinu? Onda kada si veličao Glavaša ili ga branio, ili sada kada na neki način odskačeš od Glavaša pa pričaš o Glavašu sve ono što si trebao pričati, kad si trebao, a nisi pričao. Ali u svakom slučaju, gospodin Šišljagić je čovjek koji svakako ima određeni ugled u javnosti, to se ne može sporiti, i stručni i politički. Čovjek uz kojeg se vežu cijeli niz afera, pa između ostaloga i ona afera o financiranju HDSSB-a putem dodjeljivanja određenih sredstava županije pojedinim ljudima, pa onda oni taj novac kao moraju vraćati za stranku, a samo mali dio te pomoći zadržati za sebe. Ali sud je presudio kako je presudio, prema tome on je tu pravomoćna oslobađajuća. Ja ne znam da li pravomoćna, ali u svakom slučaju oslobađajuća presuda, ali hoću reći, neko će reći nema političara za kojim se ne dižu određene afere, pa vjerojatno i nema. Ali, znate, kada se netko izloži kao što je gospodin Maksimović, onda je to vrlo teško, bare meni, zapovjerovati da tu nečega nije bilo. Ne mislim da je gospodin Šišljagić sebi stavlja u džep, to sigurno ne, jer ja mislim da to nije takav tip čovjeka. Ali u svakom slučaju, naprosto bio u stranci,
koja je inklinirala tome. Idemo dalje. Ivan Anušić, HDZ. Ne, ako samo smijem reći još za ovoga Šišljagića. Curi na vrijeme. Tako evo, da. Ja ću samo kratko. Činilo se da je on favorit utoliko što kada je izašao iz HDSSB-a, onda je veliki broj načelnika izašao, kako da kažem, s njim HDSSB-ovih, jer su računali, pa to je konj na kojeg se treba kladiti, ako možemo tako reći. Međutim, vrlo brzo shvatili da je vlast u Zagrebu, Plenković, snaga Slavonije, i ljudi su se počeli preorientirali i počeli su se približavati HDZ-u. U tom momentu čini mi se da HDZ jača, a snaga Slavonije i Baranje, odnosno nezavisna lista koju će provoditi gospodin Šišljagić uz pomoć HNS-a, jer HNS će ga podržati, slabi. Tako da mislim da je HDZ sada u prednosti, bez obzira na ankete, i da gospodin Anušić ima određenu prednost, iako će to biti vrlo, vrlo teška trka. Govorili smo o gospodinu Plenkoviću i o svemu onome što on radi za Slavoniju i Baranju. Gabriela Žalac kao ministrica regionalnog razvoja koja stalno govori o projektu Slavonije. To se zapravo sve ide u prilog gospodinu Anušiću. Problem gospodina Anušića je taj što je to zapravo čovjek bez karizme. To je naprosto jedan politički činovnik koji vjerojatno to dobro odrađuje. Na primjeru svoje općine je to pokazao. Ali jedno je općina, a drugo je županija. Bez obzira što je on i saborski zastupnik, tako da me čudi i kod SDP-a i kod HDZ-a, što naprosto nemaju čovjeka sa određenom karizmom, a to su najveće ove stranke. Imaju zapravo deficit u osobama od formata. Karlo Šatvar, HDSSB. Pa on je, ja mislim, dobar vođa kohorte. Pa bolje bi mu bilo da to i ostane. Nije više vođa kohorte, ali... Nije, ali bio je vođa. Šalim se. On je ambiciozan mlad čovjek koji desumljivo ima određene kvalitete, međutim, mislim da ih je potpuno u negativnom smjeru i sa negativnim osobama počeo eksploatirati i to je njegov problem. Isto kao i kod gospodina Vulina, samo za razliku od gospodina Vulina, on ne krije svoju fascinaciju Glavaša. Domagoj Hajduković... Kandidat SDP-a? On je zapravo poznatiji, to je paradoks, on je poznatiji na nacionalnoj nego na lokalnoj razini. Znači, on je prepoznat kao osoba koja se u saboru javlja za riječ, ima relativno zapažene diskusije, sada je međunarodni tajnik SDP-a, za prošlim izborima za župana je postigao relativno pristojan postotak, ali to je zapravo malo za stranku takvog tipa kao što je SDP. Stranka takvog tipa kao što je SDP i u ruralnim, a posebno u urbanim sredinama, mora imati daleko veći odjek i daleko bolji rezultat. To nije krivica gospodina Hajdukovića, nego to je krivica zapravo kadrovske politike cijelog SDP-a, koja nije znao za sve ove godine ni u gradu, ni u županiji iznjedriti osobu koja bi bila s jedne strane urbana, a s druge strane ruralna, kada kaže ruralna, koja bi bila prepoznata na selu u Slavoniji, jer ipak Slavonija i Baranja čine selo i birači sa selom. Relativno politički nepoznati kandidati, barem u ovoj našoj sredini, Mostov Krunoslav Karalić i Lidija Dujmović, Živi zid. Za Lidiju Dujmović samo znam da je profesor na prehrambeno-tehnološkom, mislim, fakultetu sa sveučilišta Osijeku. O toj osobi moram biti, ne znam ništa, malo sam gledao što se nudi. Ali zapravo, kod svih kandidata, kad pogledate, nema ništa novo ili na novi način interpretirano što bi trebalo biti ono po čemu bi se Osijek ili ova regija, odnosno ova županija, trebali razvijati. Sve su to formule, poduzetništvo, pa nešto malo sport, pa malo kultura, pa malo obrazovanje, ali to su sve opća mjesta. Nitko se nije dao truda da napravi jedan konsekventan, koncizan program gdje će reći dobra kultura, ali šta kultura? Dobro obrazovanje, ali šta obrazovanje? Da li se kreće od predškolskog odgoja? Da li se daje naglasak na osnovno obrazovanje? Ili grad Osijek, recimo, ima sveučilište? Šta s tim sveučilištem? Pozicija mladih, demografska politika. Sve se to spominje, naravno. Ali, pazite, to je lista lijepih želja koju svako će napisati i reći. Ali vi morate reći što kad budete imali vlast, što ćete se raditi. To niko nije rekao, pa ni gospođa, naravno, Dujmović. A što se tiče ovog gospodina Karalića, on je, koliko ja znam, pomoćnik ministra u ove vladi za poljoprivredu. Čovjek očigledno stručan, jer je, koliko ja znam, profesor na poljoprivrednom fakultetu. Stručan za pitanja kojima se bavi. Znači, po toj poziciji on bi, recimo, mogao odgovarati nekom tipu župana, ali zapravo je nepoznat, politički je nepoznat široj javnosti, tako da mislim, nema nikakvu šansu da čak ni uđe u drugi krug. A s druge strane, znate, ti Mostovi kadrovi, to vam je sve zapravo vrlo problematično, toliko što su to sve ljudi koji
uglavnom neostvarenih ambicija u nekim drugim političkim strankama, e sada im je Most prilika, nova odskočna daska za ulazak u političku sferu. Profesore, hvala lijepo na još jednim neodgovornim mislima. Nemamo vremena za neki detaljniji i dulji rastanak. Naravno, hvala i vama, dragi gledatelji, što ste nas pratili. Ostanite uz program Osječke televizije. Budite s nama opet za tjedan dana.